A s glazbe prelazimo na sport. Australski nogomet, najpopularniji je sport u Australiji, nastao u Melbourneu sredinom 19. stoljeća, a u Europi se igra već gotovo 100 godina. Hrvatska je australski nogomet upoznala tek prije 10 godina, ali od tada je sve popularniji. Australski nogomet izrazito je muški sport i upravo zato s veseljem vam predstavljamo naše sljedeće gošće. To su članice prvog ženskog kluba australskog nogometa u Hrvatskoj, Velika Gorica Mambe. Dobar dan, dobro nam došli. S nama je i glasnogovornica Saveza australskog nogometa Hrvatska Lana Bosilj, pomoćni trener Josip Habljak i pravobraniteljica za ravnopravnost spolova Višnja Ljubičić. Dobar dan, dobro nam došli. Dakle, ove godine osnovan je prvi ženski klub. Kako to? Pa evo, sa profesorom svojim iz srednje škole i razrednikom, profesorom Polanom, došao sam na ideju, zapravo zvao me je, kao ajde molim te, doleti, skupi klince neke u sport, umjesto satova tjelesnog održi australski nogomet. Nama se ideja naravno svidla, jer cijelo vrijeme mala smo zajednica, cijelo vrijeme skupljamo zapravo nove članove. Preko te ideje došao sam, održao predavanja, znači umjesto satova tjelesnog, sa ciljem skupljanja dečkiju. Eto, na kraju krajeva, na našu sreću, 9 cura se tada javilo koje su baš odmah krenule aktivno trenirati i posljedično smo došli sad do ženske reprezentacije. Pošto ste došli je 10. listopada, subota, kada će vaš klub sudjelovati na Eurokupu u Umagu. Kakav je to kup? Tko će sve doći osim naših cura iz Velike Gorice? Znači, to je Europski kup. Sudjelovat će 12 muških reprezentacija, 6 ženskih reprezentacija, tako da u obje skupine, znači i u muškoj i u ženskoj, imamo predstavnike. Dečki će biti u skupini D zajedno sa reprezentacijama Nizozemske i Francuske, dok će cure biti u skupini B sa curama iz Danske i Norveške. Tako da sve lijepo pozivam da dođu u Umag. Ulaz je slobodan, održavat će se turnir na terenima Stella Marisa i sve kreće u 10 ujutro. Evo, gospođa pravobraniteljica će nam lijepo otvoriti sve. Dobro. Prije nego što postavim pitanje pravobraniteljice, samo da kažem našim gledateljima, trebali bi vidjeti kako taj sport izgleda u muškoj verziji jer imamo snimke. I odmah da, Josipe, vas pitam, koja je razlika zapravo između ragbija, američkog nogometa, australskog nogometa? Na prvi pogled jako srodni sportovi, ali kad malo uđeš u to, skužiš da je zapravo totalno drugčija stvar. Najveću razliku možemo vidjeti u tome, na primjer, u australskom nogometu lopta ide u svim smjerovima. Ide u svim smjerovima i za razliku od većine sportova sa loptom ona se ne baca, nego se udara ili šakom ili nogom. Znači doslovno lopta se izbija se, baš se udara. Rekli smo može u svim smjerovima i zgoditak se postiže na taj način da nogom uputiš loptu kroz dvije visoke stative na sredini, dobiš 6 bodova za to, ako pogodiš sa strane 1 bod. Koliko se igra dugo? 4 puta 15 minuta. Kakav je oblik stadiona, igrališta? Stadion u izvornoj verziji australskoj, to su ovalni stadioni, dužine do 180 metara, širine do 150, koji su proizašli iz kriket igrališta, znači igrališta za kriket, a u europskoj verziji koristimo nogometne terene ili ragbi terene. Nakon ovog Eurokupa vi odlazite u Australiju, u profesionalne vode. Tako je, da, eto, imam tu sreću i čast da sam prvi igrač koji iz Hrvatske profesionalno ide igrati u Australiju za klub iz Adelaida. To mi se otvorilo putem ovih naših nastupa za reprezentaciju i igranja u klubu u Hrvatskoj. Gospođo Ljubičić, vi ćete dakle otvoriti ovaj Eurokup u Umagu u subotu. Zašto se vaš ured uključio u ovu kampanju? Na poziv australskog veleposlanstva u Republici Hrvatskoj, dakle radi se o sportu koji je začet u Australiji. Institucija pravobraniteljice za ravnopravnost spolova prati položaj žena kako u određenim područjima društvenog, javnog, političkog života, tako i položaja žena u sportu. Posljednjih nekoliko godina intenzivno pratimo, a i primimo svakog dana određeni broj pritužbi od žena koje jednostavno doživljavaju određene prepreke u sportu u kojem se dominantno smatra zastupljenost muškog spola. Pa tako primjerice nam se pritužuju žene koje su sutkinje u nogometnom sportu, u rukometnom sportu, šahistice. Dakle, suočavaju se sa nizom prepreka i na nama je da razbijamo stereotipe, razbijamo te rodne uloge i evo, bit će nam iznimno zadovoljstvo podržati ovaj ženski nogomet. Kakva je situacija u muško-ženskim odnosima u sportu u Hrvatskoj? Pa evo, istraživanje koje smo imali 2013. godine samo o zastupljenosti žena u sportu na internet portalima, vijestima i medijima. Dakle, u odnosu na muški sport žene su zastupljene samo sa 6%. Hvala vam puno na dolasku u Hrvatsku uživo. Ja ću samo do cura
se pomaknuti, da čujemo kakvi su njihovi dojmovi. Zašto ste se odlučile za ovaj australski nogomet? Pa, sport je sam po sebi jako zanimljiv i nije uobičajen. Znači, nigdje ga zapravo nismo vidjeli do prije 5 mjeseci. I jednostavno, čim smo probali, odmah nam se svidjelo i to je to. Je li to muški ili ženski sport? Pa, ja bih rekla da je to sport i za muške i za ženske, jer taj sport prije svega donosi zabavu, prijateljstvo i mislim da je to sve što je važno zapravo u jednom sportu. Ima li puno žena koje igraju australski nogomet u svijetu? Pa mislim da ima, kako smo gledali na YouTube, ima jako puno snimaka i po tome se vidi da stvarno ima puno. Naprimjer, u Engleskoj ima negdje oko 30-40 cura u timu. Tako da, ja se nadam da ćemo mi jednog dana tak imati puno cura. Kako dečki gledaju na to da se vi bavite ovim sportom? Pa, dečki koje smo mi upoznali, znači iz kluba koji nas podržavaju, uglavnom nas znači bodre i žele da budemo što uspješnije, iako su se začudili kad su vidjeli koliko se nas odazvalo za treniranje ovog sporta. Navijamo za vas u subotu u Umagu. Želim vam puno uspjeha i hvala vam što ste došli u studio. Iako smo planirali da nam pokažete kako se to igra, ali evo, vani pada kiša. Hvala vam još jedanput i puno sreće. Hvala.